Dobar dan, 18. sati počinje dnevnik N1 Špica i turističke sezone. Dan obilježila je kolona u smjeru mora povremeno i u smjeru unutrašnjosti duž Jadranske magistrale u trajektnim pristaništima te na nekim graničnim prijelazima. Najduža kolona bila je između čvorova Zadar 2 i Maslenica u smjeru unutrašnjosti čak 14 km. Evo što još izdvajamo iz narednih minuta. Stotina antifašista iz Hrvatske i susjednih zemalja okupilo se na obilježavanju Dana ustanka naroda Hrvatske u Srbu u organizaciji Srpskog narodnog vijeća i Saveza antifašističkih boraca i antifašista Hrvatske. Članovi autohtone stranke prava prosvjedovali i traže zabranu proslave. MOL-ova prva reakcija na odluku Europskog suda oko izručenja Hernadija. Radimo ponosno i čiste savjesti. Razorni požar u Kaliforniji guta kuće, evakuacija se nastavlja, dvojica vatrogasaca poginula, u Grčkoj traje identifikacija izgorjelih. Ljubitelji dobrog filma u Votovunu, tko je najviše oduševio? Gost dnevnika, direktor festivala Igor Mirković. Udarni je turistički vikend, pa se tako ponovno čudimo gužvama svake godine, a one su bile od ranih jutarnjih sati. Još uvijek se vozačima savjetuje da koriste stare ceste prema moru i prema unutrašnjosti. Promet je bio gust na autocesti A1 između Zagreba i Bosiljeva u smjeru mora, autocesti Bregana-Lipovac u smjeru istoka i na dionicama Zagreb-Macelj i Goričan-Zagreb u smjeru Zagreba. Gužvu ima i na pojedinim graničnim prijelazima sa Slovenijom i BiH. Nisu izostale gužve ni u trajektnoj i zračnoj luci Split, pa se ovoga vikenda očekuje oko 145.000 putnika u oba smjera, što je ovogodišnji rekord, a nastavak takvog intenziteta predviđa se i sljedećeg vikenda. Danas i sutra kroz Splitsku trajektnu luku prometovat će 87.000 putnika i 17.000 vozila, što je najveći ovogodišnji promet tijekom jednog vikenda. Koliko dugo čekate već ovdje? Pa, sat vremena, više. Je li to previše? Pa previše je, kad je takva vrućina. Inače, bolje da smo ostali još dva dana na moru. A nije baš dugo, tu oko 20-30 minuta. Ništa za nas. 2 km, tako nešto. Ništa strašno, koliko moramo izdržati. Evo, imamo mi kapaciteta ogromnog. Ne, mili kapacitet. I ništa se ne bunimo, sve u redu, sve je okej. To se dešava u životu i to je normalno. Jako fino. E, to je tako. Promet je pojačan na svim graničnim prijelazima. Idemo sada do onog sa Srbijom na prijelazu Bajakovo-Batrovci, reporterka Maja Đurić. Majo, kako je stanje trenutno? Čujemo li se, Majo? Na graničnom prelazu Batrovci, kao što možete vidjeti u kadru iza mene, u ovim trenucima nema velike gužve, ali je formirana kolona putničkih automobila u dužini od nekih pola kilometra do same granice. Na izlazu iz Srbije čeka se otprilike od 30 do 45 minuta. Međutim, prema poslednjim informacijama Automoto Saveza Srbije, situacija je potpuno drugačija sa druge strane. Dakle, na izlazu iz Hrvatske se čeka duplo više od 60 minuta do puna 2 sata. Oni kažu da je već tamo formirana duga kolona automobila i da se situacija menja iz minuta u minut, da očekuju da će ono do kraja večeri biti i gora nego sada. Poslednji julski vikend zabeležili su, kažu, u Automoto Savezu velike gužve na drugim graničnim prelazima u zemlji. Tako se na graničnom prelazu Horgoš ka Mađarskoj čeka i na izlazu i na ulazu u zemlju oko 60 minuta, toliko i na graničnom prelazu Gradina. Na graničnom prelazu Preševo čeka se otprilike oko 45 minuta, a zabeležene su veće gužve i na naplatnim rampama u Srbiji, otprilike 45 minuta je čekanje. Što se ovog graničnog prijelaza tiče, dakle, Bajakovo-Batrovci, jesu li zbog pojačanog prometa radile i radili dodatne kontrolne kućice? Za sada ne. Oni očekuju da će tokom večeri biti pojačan saobraćaj ovdje na ovom graničnom prelazu i nezvanično smo iz Uprave carine čuli da ukoliko budu veće gužve, oni će otvoriti dodatne kućice i kažu tako će prosto ubrzati celu situaciju. Očekuju, kažem, veći saobraćaj tokom večeri, ali i tokom sutrašnjeg dana. Hvala ti za sada. Bila je ovo Maja Đurić uživo sa graničnog prijelaza Bajakovo-Batrovci.
Zahvaljujući radu policije, Hrvatska je zemlja bez žilet žice, ocijenio u razgovoru za HINA-u ministar unutarnjih poslova Davor Božinović. Hrvatska može ustrajati u želji da ostane otvorena zemlja bez ograda s empatijom prema izbjeglicama, ali i odlučnošću. Kaže Božinović da interese svojih građana stavi na prvo mjesto. Podsjetio je da je velik broj naših građana u nedavnoj povijesti bio upravo u izbjegličkom statusu, ali da hrvatsku granicu treba odlučno štititi i ne dopustiti ekonomskim migrantima da nezakonitim prelascima, zlouporabom sustava azila i sekundarnim kretanjima prema drugim članicama Unije dovode u pitanje našu sigurnost, sigurnost Unije u cijelosti te opstojnost šengenskog prostora. Ministarstvo državne imovine nedavno je zatražilo hitnu isplatu duga od 423 dužnika koji otkupljuju stanove na kojima je postojalo stanarsko pravo, a koji državi ukupno dugu više od 5 milijuna kuna. Riječ je o skupini bivših nositelja stanarskog prava kojima je država 1992. donošenjem zakona omogućila da stanove otkupe obročno, najčešće uz rok od 25 ili 30 godina i uz kamatu od 1%. Država je, podsjetimo, početkom 90-ih takve stanove prodavala po znatno nižim cijenama od tržišnih, a prosječna cijena, ovisno o veličini stana i lokaciji, kretala se samo između 6 i 10 tisuća eura. Na listi oni koji neredovito plaćaju rate našao se i bivši guverner HNB-a Željko Rohatinski, koji sa zateznim kamatama državi duguje više od 26 tisuća kuna. Ministar državne imovine Goran Marić naglašava kako više neće biti mjesta za korištenje državne imovine. U organizaciji Srpskog narodnog vijeća, Saveza antifašističkih boraca i antifašista te općine Gračac u Srbiji obilježen dan ustanka naroda Hrvatske. Kao i prijašnjih godina, kontrasku podržala je autohtona Hrvatska stranka prava, čiji je predsjednik stranke, Dražen Keleminac, uoči skupa tražio zabranu proslave. Vanja Kranic. Šestotinjak okupljenih u Srbu 77 godina nakon ustanka naroda Hrvatske protiv NDH. Jadno je, smatraju, što i dalje moraju ponavljati da ustaška država nije bila Hrvatska, već država terora. Živimo, nažalost, u vremenu kada se činjenicama poklanja premala pozornosti, a prevagu nad njima imaju laži i falsifikati. Mi možemo samo sa žaljenjem konstatirati kako aktualna vlast ovaj datum ignorira. Možemo sa žaljenjem, ali i sa zabrinutošću, konstatirati kako se ta vlast i na koji način ne odupire valu povijesnog revizionizma, da pače, da budem do kraja otvoren i da mu često i pogoduje. Nešto dalje, 60-ak onih koji misle da ovaj događaj nema veze s antifašizmom. Dražen Keleminec, koji vodi Hrvatsku autohtonu stranku prava, već godinama dolazi i optužuje Milorada Pupovca za slavlje četničkog ustanka. A Pupovcu ne odgovara da mi ovdje dođemo i da govorimo istinu, jer ne dozvoljavamo da laž postane istina. Jer ako mi ovdje ne dođemo, onda Pupovčeva laž će postati istina. Ove godine držali su se zakona i nisu zaradili prekršajne prijave, no njihove povike, kaže Milorad Pupovac, okupljeni kod spomenika ustanku nisu čuli jer ništa ne govore. No u svom govoru je spomenuo i civilne žrtve ustanka. Održana je minuta šutnje. Da se mi sjećamo svih, ne samo onih iz Suvoje, nego i onih iz Brotnje. Ne samo onih iz Nebljusa, da pređemo u Lapac, nego i onih iz Boričevca. Neovisno o broju, neovisno o okolnostima. Civilne žrtve su civilne žrtve. Da kordon policije mora čuvati ovaj skup i tako već godinama nije jasno bivšem predsjedniku. Ti povici i ta mizerna skupina koja protestira, to su ljudi izgubljeni u vremenu i prostoru. Međutim, ni ove godine na obilježavanju u Srbu nije bilo nikoga s Pantovčaka, niti iz Sabora, niti iz vlade HDZ-a, čiju većinu čini i SDSS Milorada Pupovca. To što sam ja dio većine ne znači da namećem volju većini, nego da sudjelujemo u stvarima koje možemo zajedno podržavati. Treba raditi na zajedničkim vrijednostima, dodaje Pupovac, jer pozivnice su i ove godine poslane i na Pantovčak i Markov trg, a iz Srba su poslane kritike i predsjednici, čiji su ovotjedni govor u Jasenovcu prozvali licemjernim. Vanja Kranic, N1 Srb. Nakon odluke Europskog suda da je Mađarska jednako kao druge zemlje trebala razmotriti europski uhidbeni nalog za Hernadija iz MOL-a kojemu je Zsolt Hernadi čelni čovjek, nema uzrujavanja. Odgovor suda vide kao formalan i dalje da MOL u Hrvatskoj nije napravio ništa protuzakonito.
Za mađarski MOL relevantna je samo odluka arbitražnog suda u Ženevi koju je Hrvatska izgubila. Protiv Hrvatske poručuju u pravosudnom smislu vode 3-0. S naše pozicije u ovom slučaju relevantno je to da je Međunarodni sud odluku donio 2016. kada je rečeno da MOL nije napravio niti jedan protuzakonit čin u Hrvatskoj. MOL je dobio pravni meč protiv Hrvatske 3-0. Iz tog aspekta MOL u Hrvatskoj radi ponosno i čiste savjesti. O svome šefu Žoltu Hernadiju kojeg Hrvatska traži već 7 godina ni riječi. Reakcija stiže od šefa Županijskog suda Ivana Turudića. Arbitražni sud nije kazneni sud. Što se tiče MOL-a, ovdje se kazneni postupak protiv Žolta Hernadija, to je cijela priča. Mi protiv MOL-a ne igramo nikakve utakmice, pa ne znamo odakle im taj triumfalizam. Posebno smatra nakon odluke Europskog suda koji je rekao da mađarski razlozi kojima su Hernadija odbili izručiti nisu valjani. Sa Zagrebačkog županijskog suda kažu da Mađarska sada bez nekih novih zahtjeva iz Hrvatske ima 60 dana da se ponovno očituje o europskom uhidbenom nalogu. Njime Hernadija žele dovući na optuženičku klupu i suditi mu da je mitom svojoj kompaniji priskrbio upravljačka prava u INI. Smatraju da više nema razloga kojim se Mađarska ovoga puta može izvući. Da su imali nekih drugih razloga, oni bi ih već naveli, međutim nisu ih imali. Mađarska je podsjećam članica Europske unije. Što ako nakon 60 dana Mađarska ne odluči o uhidbenom nalogu, koje onda pravosudno tijelo treba reagirati? Mi se onda Županijski sud u Zagrebu će se vratiti Eurojustu, a nakon toga Europskoj komisiji. I nakon toga, a govorimo naravno sve o kondicionalnom, zašto ne bi vjerovali da će Mađarska postupiti eurokonformno. No taj optimizam rijetki dijele. Na pitanja hrvatskih medija kako će postupati u novim okolnostima, mađarske institucije loptice prebacuju jedna na drugu. Bojazan postoji od zastare, za koju se smatralo da nastupa krajem iduće godine, no Turudić pojašnjava ipak drukčije. Županijski sud u Zagrebu je u dva navrata prekinuo istragu, niti za to vrijeme ne teče zastarni rok. Dakle, ovako aproksimativno, zastara u ovom kaznenom postupku bi mogla nastupiti negdje polovinom 2021. godine. I dok sudstvo traži Hernadija, hrvatska vlada već 2 godine traži rješenje kako INU vratiti u hrvatske ruke. Neto dobit kompanije kojom upravljaju Mađari, usprkos rastu prihoda od prodaje u prvih 6 mjeseci ove godine, pala je za 37%. Ana Mlinarić, N1, Zagreb. Razorni požar u Kaliforniji usmrtio je 2 vatrogasca. Ozlijeđenih ima i među civilima. Nadležne službe čekaju pomoć, dolazak novih vatrogasaca i zalihe vode. No zbog jakih vjetrova i sušnog vremena vatra se ne može staviti pod kontrolu, a promjene se ne očekuju ni u narednim danima. Požari u Kaliforniji odnijeli su živote 2 vatrogasaca, a vatrena stihija i dalje prijeti lokalnom stanovništvu. Dok vlasti pokušavaju evakuirati ljude, izgorjelo je 65 obiteljskih domova. Dok smo živjeli u kući ovdje dolje, ponekad sam se brinuo zato što sam znao da će nas vatra zahvatiti čim krene. Trebalo je proći 10 godina da se to zaista dogodi. Jako je tužno. Tek 3% požara je pod nadzorom, a situaciju dodatno otežavaju i snažni vjetrovi koji nekontrolirano pušu u različitim smjerovima i nose vatru prema 5000 kuća i zgrada. Težak posao za 1700 vatrogasaca. Vatrogasci na terenu pokušavaju spasiti i evakuirati, obraniti ljude i domove. Sigurnost građana naš je prioritet. Vatra se kreće u 3 naleta i u 4 različita smjera. Angažirani smo i čim dobijemo nove resurse, oni će biti raspoređeni na najbitnije točke. Kalifornija se jedva oporavila od Tomasa, razornog požara koji je 2017. pokosio šume, ceste i kuće. Sada je ponovno u 2 tjedna opustošeno više od 18.000 hektara površine. Kalifornija je oduvijek imala problema s vatrom, no posljednjih godina postaje sve intenzivnije. Iskusili smo smrtonosne požare koji se brzo šire. Čim započnu, brzo zahvate veliku površinu. Ovo područje dom je 90.000 ljudi, no visi
visoke temperature i nedostatak vlage ne pružaju im prije svega sigurnost i adekvatne životne uvjete. Bez obzira na to, mislim da ću ovdje ponovo izgraditi kuću. Jednostavno volim ovu zajednicu. Malena je, svi su ljubazni i jako se dobro poznajemo. Očekuju se temperature iznad 37 stupnjeva, a kiše nema na vidiku. Jaki vjetar formira i vatreni tornado koji pada na vegetaciju. Opasnost u Kaliforniji ne jenjava, a tako će sigurno biti i u narednim danima. Ivana Kopčić, N1. Broj mrtvih u požarima koji su poharali obalu kod Atene popeo se na 88, među kojima troje djece, blizankinje i dječačić, čija je sudbina dirnula zemlju. Nova žrtva, 40-godišnjak, preminuo je u bolnici u kojoj još desetak žrtava i dalje u teškom stanju. Pronađene su i blizankinje za koje otac mislio da ih je vidio na fotografijama spašenih. Pronađene su zagrljene s djedom i bakom zajedno s još 26 spaljenih tijela. Matić se pokazao kao smrtonosna zamka za ljude koji su se pokušavali domoći mora udaljenog nekoliko metara. Inače, mati na sat vremena od Atene ljetovalište je omiljeno među umirovljenicima koje ondje ugošuju unučad na školskim praznicima. Još nekoliko svjetskih vijesti. Bivši katalonski predsjednik Puigdemont vratio se iz Njemačke u Belgiju i najavio da će nastaviti putovati Europom i boriti se za neovisnost Katalonije. 4 mjeseca nakon njegova uhićenja u Njemačkoj, dok se vraćao u Belgiju putujući automobilom iz Finske, katalonski nezavisni čelnik vratio se u središte Europe osnažen odlukom Španjolske da povuče europski uhidbeni nalog. Rekao je novinarima da će nastaviti putovanja po Europi kako bi nastavio braniti pravednu stvar katalonskog naroda. Puigdemont borbu za nezavisnost namjerava voditi iz Waterloo, a predgrađa Brisela, mjesta u kojemu je Europska koalicija porazila Napoleona 1815. godine. Moja će se politička aktivnost bazirati u Belgiji, jasno uz spremnost da nastavim ostvarivati težnje naroda za nezavisnošću Katalonije, ali da radim za katalonske nepravedno zatočene političare. Ipak, naravno da smo otvoreni za dijalog. Savezni sudac iz Kalifornije zatražio je od američke vlade da se posveti pronalaženju deportiranih roditelja kako bi se ponovno spojili s djecom koja su ostala u SAD-u nakon što su ih granični policajci proteklih mjeseci razdvojili na američko-meksičkoj granici. Rok za spajanje obitelji bio je 26. srpanj. Vlada je objavila kako je ispoštovala taj sudski rok, ali da je približno 700 djece još uvijek odvojeno od obitelji jer nisu ispunjeni uvjeti da bi se to dogodilo. Sudac Dan Sobrow čestitao je vladi jer je ispoštovala krajnji rok, ali je naglasio da je sada u fokusu sudbina djece čiji su roditelji već protjerani iz SAD-a. Politika nulte tolerancije Donalda Trumpa dovela je do toga da je na 1000 osoba pritvoreno nakon što su ilegalno ušli u SAD. Dio minhenske zračne luke sredinom dana ponovno je bio zatvoren za promet nakon što je tijekom prije podneva 5 sati bio zatvoren zbog sigurnosnog incidenta kada se žena provukla mimo sigurnosnih provjera, što je u vrijeme ljetnih gužvi izazvalo kaos među putnicima na drugom najprometnijem njemačkom aerodromu. Ujutro oko 7 sati policija je primijetila ženu koja se provukla kroz područje na kojemu se obavljaju sigurnosne provjere, što je pokrenulo istragu koja je trajala satima na terminalu 2 minhenske zračne luke. Savezna policija u Bavarskoj navela je da žena nije pronađena i sada nije objavila nikakve pojedinosti o incidentu. Osnivaču Wikileaksa, Julianu Assangeu, odbrani su dani u ambasadi Ekvadora u Londonu, smatra bivši predsjednik Ekvadora Rafael Correa, koji je tu funkciju obavljao kada je Assangeu 2012. godine odobren azil u veleposlanstvu. Komentare je iznio uslijed špekulacija da bi njegov nasljednik na funkciji predsjednika Lenin Moreno mogao uskoro izbaciti Assangea iz veleposlanstva u Londonu, kojeg bi potom najvjerojatnije uhitile britanske vlasti. Assange je izjavio kako bi u slučaju njegova uhićenja bila otpečaćena tajna optužnica protiv njega u SAD-u. Lenin Moreno je također izjavio da će Assange prije ili kasnije morati napustiti diplomatsku misiju. Vraćamo se u Hrvatsku. Filmaši, ali i ljubitelji filma, svake godine željno iščekuju filmski festival u Motovunu, koji nudi prave filmske poslastice, ali i dobre fešte. Tamo je naš Ranko Stojanac. Ranko, koja su filmska iznenađenja ove godine?
Pa na svakom festivalu koji nije namješten, naravno da ima iznenađenja, a za mnoge, pogotovo koji nisu ništa znali o filmu Srbenka, bit će iznenađenje, a onda nakon što su ga odgledali, ostala im je u grlu ona već za Hrvate tradicionalna knedla. O čemu se točno radi? Reći nam Igor Mirković, direktor festivala, jedan opet mučan film o Hrvatima, nacionalizmu, Srbima. Pa to je jedan od 21 film koji smo mi prikazali u glavnom programu ove godine. To je bila hrvatska premijera dokumentarca Nebojše Sljepčevića, koji je vani prikazan jednom prije nego je bio prikazan u Hrvatskoj i s tim jednim prikazivanjem je dobio 5 nagrada. Dakle, u pitanju je teška tema. Oliver Frljić radi predstavu o ubojstvu Aleksandra Zec. Taj proces Nebojša Sljepčević, redatelj, prati sa kamerom i zapravo prati na koji način se glumci suočavaju sa tom teškom temom. Se o tome oprosti, što jedna djevojčica saznaje u 7. godini da je Srpkinja, da nije Hrvatica i to u njoj izaziva teške traume. Film zapravo govori o tome, da pokušam citirati Nebojšu, govori o tome da je on sam bio začuđen činjenicom da djevojčica koja je rađena 5 ili 6 godina nakon rata, u trenutku 15 godina nakon rata, još i dalje biva traumatizirana činjenicom da je druge nacionalnosti. Jel? O tome govori taj film. Težak film, ponovno se moramo gledati u ogledalo, stalno valjda. Pa moramo se gledati u gledalo, slažem se, ali ono što bih svakako volio reći da Motovun Film Festival nije samo taj film, jel? Naravno. Znači, mi imamo jako puno filmova ovdje koji dolaze sa svih strana svijeta. Srbenka je, dakle, on je izuzetan po tome što je ovo bilo prvo prikazivanje tog filma u Hrvatskoj. Film, čini mi se, na jesen ide u Kina, pa će šira publika moći vidjeti o čemu je riječ. Da, ali da se vratim na Srbenku, prije prikazivanja izazvale dosta kontroverzi, braniteljske organizacije su se digle. Pa ja nisam to uvjeren da je toliko bilo kontroverzije, više je bilo sa ovim drugim filmom koji također prikazujemo, to je ovaj film Chris the Swiss, jel? Koji je postao slučaj prije nego ga je bilo ko na svijetu vidio, što je jedan hrvatski specifikum, dakle, da se može dogoditi da film bude okarakteriziran ovakvim ili onakvim prije nego što ga je bilo ko vidio. Sad ga publika ima prilike vidjeti i neka sama donese svoj sud. Da, riječ je o švicarskom dragovoljcu koji je ubijen u našem ratu i to izaziva dosta polemika koga je ubio. Njegova sestrična rođakinja istražuje taj slučaj već 20 godina. Da, u pitanju je dosta poznat slučaj. Zapravo to je bila ona dragovoljačka jedinica sastavljena od ljudi koji su sa svih strana svijeta došli u rat, u kojoj su vladala neka dosta specifični oblici ponašanja. Ja ne znam čak koliko je to film o Domovinskom ratu, što se pokušavalo reći. Mislim da je to film o jednom njegovom dosta rubnom segmentu. No, ovo je Vedar festival, na kraju krajeva, puno je mladih. Vedar festival, što čovjek ne bi rekao iz ovoga što smo mi sve rekli. Ne, ja bih rekao da mi imamo zapravo dvije paralelne strane festivala. Jedno su filmovi koji pokušavaju biti zabrinuti nad stanjem u kojem je svijet danas, ne samo Hrvatska. Imamo puno filmova koji govore i o ISIS-u, i o izbjeglicama, i o nasilju u Latinskoj Americi, dakle, neku tu zabrinutost nad svijetom. A s druge strane imamo filmove koji nastave biti vedri i relaksirajući, pa tako recimo ove godine imamo puno muzičkih filmova. Negdje u tom spoju, to je Motovun Film Festival. Moramo i pobjednika reći, odnosno dobitnika Propelera, to je Ubiti Hesusa. Ubiti Hesusa, da, to je film koji dolazi iz Kolumbije i to je upravo jedan od tih primjera koji sam rekao. To je, dakle, film, jedan metaforični krimić koji govori o tome kako život malo vrijedi na ulicama Kolumbije. 21 godina je festivala, počeli ste kao gerila, a Nenad Puhovski je danas izjavio baš u kameran jedan da bi mogli završiti kao oaza filma. Nažalost. Ne znam, ja mislim da smo mi još uvijek na neki način gerila. Samo što smo uigraniji smo gerilci, rekao bih da se bolje nosimo sa gerilskim statusom, ali to je zapravo dio draže ovoga festivala. Mi zapravo nastojimo ne shvaćati se preozbiljno, nastojimo pristupiti cijelom ovom poslu kao ljudi koji vole film, a ne kao ljudi koji prave biznis od svega ovoga, i zapravo mislim da to publika na neki način prepoznaje i da zbog toga ljudi koji dolaze ovamo, i bilo da su filmaši, bilo da su posjetitelji, ovu shvaćaju kao neku vrstu filmskog godišnjeg odmora. Da, i dvojica velikih hrvatskih glumaca su dobili nagradu za 50 godina rada na filmu, Mustafa Nadarević i Rade Šerbedžija. Mogu li veći? Teško mogu veći, da. Poklopilo se da oba dvojica da su imali debije filmske prije 50 godina. To je nama povod da odamo priznanje tim ljudima koji su pola stoljeća na filmu. Bili su s nama ovdje, bili su u fantastičnoj formi, zabavni, šarmantni, nadahnjujući. Mislim da je pogotovo mlađim generacijama to bio veliki poticaj da se pokušaju baviti umjetnošću kojom se oni bave.
Hvala lijepo. Mi ćemo i završiti jednom mišlju Mustafe Nadarovića koji je rekao da je život i gluma da su vrlo bliski, s tim da je gluma bolja jer tu možeš umrijeti, a onda ostati živ. Nešto kao slično naši državnici koji bubnu pa ostanu živi i to nekoliko puta. Hvala Ranko, tebi i tvom gostu. Bio ovo uživo iz Motovuna, naš osobni Ranko Stojanec. Ljudi diljem svijeta sinoć su mogli vidjeti takozvani krvavi mjesec, najdulju pomrčinu zemljina prirodnog satelita u 21. stoljeću. Od Rta Dobre Nade do Srednjeg Istoka, od Kremlja do Sidnija, tisuća ljudi uperile su oči u nebo, nadajući se da će vidjeti narančasti, tamno-crveni i smeđi mjesec koji mijenja boju kako ulazi u zemljinu sjenu. Potpuna pomrčina ovoga puta je trajala sat, 42 minute i 57 sekundi. Mjesec je u sjeni zemlje bio ukupno 3 sata i 54 minute. Zagrepčani su, nažalost, ostali prilično razočarani, premda se na Jarunu okupio određen broj građana, pomrčina je zbog oblačnog vremena bila teško vidljiva. Slijedi grafički prikaz vremena i temperatura koje nas očekuju sutra. Toliko u Dnevniku. Sve nove i propuštene vijesti potražite na našem portalu n1info.com. Želim vam ugodan nastavak večeri.